Nakon godina čekanja u kojima je Pelješki most nerijetko služio kao moneta za politička potkusurivanja, njegova izgradnja napokon čini se postaje realnost. Premijer i ministar prometa predstavili su u Banskim dvorima projekt prometnog povezivanja krajnjeg juga Hrvatske. Pelješki most sufinancirat će najvećim dijelom Europska unija. Gradnja bi trebala početi iduće godine, a mogla bi biti završena 2018. ili 2019. Prelazak preko mosta bit će besplatan. Kažu treća sreća, pa valjda to vrijedi i za Pelješki most. Studija izvodivosti pokazala je da je on najbolje rješenje za prometno povezivanje krajnjeg juga Hrvatske. Danas možemo, još jednom naglašavam, sa punom odgovornošću reći da smo ovaj postupak doveli do samog početka njegovog izvođenja. Sve kasnije će biti lakše. Natječaj za gradnju najavljen je za zadnji kvartal ove godine. Ovisno o proceduri i mogućim žalbama, gradnja će najranije početi u proljeće 2016. a trajaće do 3 godine. HDZ pozdravlja odluku o nastavku projekta koji su oni započeli. Ja želim vjerovati da je ova vlada ipak zatvorila i da ima viziju zatvaranje financijske konstrukcije i da ovo neće biti predizborni trik. Dakle, potrebno je Hrvatsku konačno ujediniti. Za to ujedinjenje potrebno je 2 milijarde i 850 milijuna kuna. Toliko stoji gradnja Pelješkog mosta i pristupnih cesta. U vladi tvrde, novac za taj projekt osiguran je u Briselu. Pitanje je samo u kojem će postotku biti sufinanciran, a nadaju se maksimalnom iznosu od 85%. Naravno da će biti bolja povezanost i sigurno je dobro da se gradi. Što god se gradi, što god se izgradi, je izvrsno. I to ostaje. Najbolja stvar što nam se mogla desiti u zadnje vrijeme. Treba povezati Europu, treba povezati Hrvatsku, normalno. No ovo je tek prvi korak. Slijedi izrada studije utjecaja na okoliš, te izmjena lokacijske i građevinske dozvole. Treba pripremiti i projektnu dokumentaciju, te prijaviti projekt za sufinanciranje. Dok ne dođe novac iz Europske unije, vladi je kroz program HABOR-a osigurano 300 milijuna eura za predfinanciranje. U Dubrovniku nas čeka resorni ministar Siniša Hajdaš Dončić, gdje je nazočio javnoj tribini na kojoj je predstavljen projekt Dubrovčanima. Ministre, rekli bismo napokon, kakav je interes bio? Pa interes je bio dobar, svi su zadovoljni jer je studija izvodljivosti koja je jedina relevantna dokazala da je most najbolje rješenje, ali najbolje rješenje koje može biti sufinancirano u nizu drugih rješenja koje su uključivale i tunele i obilaznice oko Neuma, različitih, reći ću, cjenovnih kategorija. Ili čvrsta jamstva da je to projekt koji će Unija financirati do 85%. Naime, HDZ vam poručuje kako se nada da nije riječ o predizbornom triku i kada će uopće stići novac Unije s obzirom na to da se dio će se financirati iz HABOR, ovih 300 milijuna potrebnih. Možda je to malo krivo shvaćeno. Dakle, kao i svakoj zemlji Europske unije, što i Hrvatska, sama država osigurava sredstva i tek nakon isporuke, reći ću, okončanih situacija, Europska unija refundira novac u isti fond. Dakle, u trenutku, dakle, raspisivanja građevinskih radova, to jest samog natječaja za izvođenje objekta, svi troškovi su prihvatljivi. Onda po uobičajenoj proceduri, dakle, kada dođe vrijeme, šalju se računi, računi se provjeravaju i refundira se novac države. Dakle, nikada ne dobivate novac unaprijed, nego dobivate po izvršenim radovima. Dobro, iz Europske komisije se čuje neke drugi tonovi, ali evo, vlada ipak nije uvijek bila tako naklonjena ovom projektu, pa ćemo ukratko čuti evo vaše razmišljanja prije. Da li europski fondovi, odnosno Europska komisija, razmišlja o financiranju tog mosta, ja moram reći, takvu informaciju nemam, ali nisam nikada još čula da se dobilo nešto za ništa. Naglašavam još jednom da je Neumski koridor brže i jeftinije rješenje, no to ne isključuje, dakle, mogućnost, ukoliko ne dođe do tog rješenja, i izgradnje novog redefiniranog Pelješkog mosta. Cilj je isto kao s Pelješkim mostom, ali ovoga puta jeftinije i učinkovitije spojiti Hrvatsku. U suglasnost naših susjeda, Bosne i Hercegovine, lokalne zajednice. Ministre, čuli smo, govorili ste o Neumskom koridoru, no ono ipak, kako se pokazalo, nije najbolje i najjeftinije rješenje.
ispravio vas bi. On je najjeftinije rješenje, ali nije najbolje rješenje, jer su se promijenile okolnosti, dakle promijenio se operativni program. Dakle, Neumski koridor smo više manje razmišljali da ga isfinanciramo sami jer je bio najjeftiniji, ali kada vam se u operativnom programu 2014-2020, dakle, otvara mogućnosti kada napravite domaću zadaću koja je ista u Španjolskoj, Njemačkoj, Portugalu, Italiji i kada naporno 3 godine pripremate projektnu dokumentaciju, zašto ne iskoristiti maksimalno sufinanciranje, dakle, do 85%, to su naše želje, i zašto ne izgraditi, dakle, most koji se sada prikazao upravo zbog političkog, reći ću, diskursa koji postoji Bosni i Hercegovini kao najbolje rješenje. Dakle, mi očekujemo potpuno sufinanciranje. Hrvatskoj na raspolaganju 330 milijuna eura iz operativnog programa promet koji se tiče cestogradnje. Domaća zadaća je izvršena i dakle nema nikakvih problema da tako kažemo da neće biti u budućnosti u nekom iznosu sufinanciran. Vlada nikad nije odustajala, ova vlada, od Pelješkog mosta, nego su se razmatrala sva rješenja, upravo ono što su sada radili i konzultanti koji su napravili cijelu studiju. Evo, hvala vam za sada. Znači, čekamo i poteze Europske komisije i dotok novca o kojem ste sada govorili, iza kojih vlada čvrsto stoji, za obećanja koje ste dali. Hvala vam za večeras. Hvala i vama.